Poštovani gledatelji, pratite još jedan pregled najbitnijih tjednih vijesti iz svijeta digitalne imovine. Dobrodošli u Kriptovers. Kripto tržište je u fazi konsolidacije s obzirom da su učinci izraelsko-iranskog sukoba i dalje prisutni, a dodatnu nesigurnost i strah izaziva potencijalno direktno uključivanje SAD-a. Možda ću to učiniti, možda neću. Odgovor je u svojem stilu američki predsjednik Donald Trump na pitanje hoće li napasti Iran i tako samo pojačao neizvjesnost. Iz Bijele kuće poručuju da će Trump donijeti odluku o tom pitanju u sljedeća 2 tjedna, tako da je vjerojatno za očekivati oprez investitora na tržištu do finalnog stava Washingtona. Kratkoročno gledano, američko sudjelovanje u izraelsko-iranskom sukobu moglo bi rezultirati masovnim padom kriptotržišta i pomorom altcoina, zbjegom kapitala u zlato i uvjetno rečeno nerizičnu imovinu. No, ajmo ništa ne prejudicirati. Generalno pak, s obzirom na sve geopolitičke izazove, kripto se zapravo drži sasvim dobro. Pogotovo Bitcoin, koji se ovaj tjedan kretao u uskom rasponu između 104 i 106,5 tisuća dolara, što bi značilo da je od svog cjenovnog rekorda, postavljenog blizu 112K, udaljen svega oko 5%. Dakle, za novi all-time high potreban je za kripto sasvim minoran skok. Ok, okolnosti nisu sjajne, pa su tako uz ranije spomenuto američke federalne rezerve ovaj tjedan očekivano ponovno odlučile zadržati kamatne stope na sadašnjim razinama između 4,25 i 4,5%. No nije da nema i dobrih pozitivnih vijesti. Mi vam danas između ostaloga donosimo. Bitcoin se već više od 5 tjedana drži iznad psihološki važne razine od 100 tisuća dolara. Nakon Strategija i Metaplaneta i Semler Scientific krenuo all in na BTC. Cilj – akumulirati 105 tisuća Bitcoina. Altovi uglavnom prate putanju Bitcoina s minimalnim 7-dnevnim pomacima. No dosta je vijesti koje sugeriraju da interes oko altcoina nije u padu. Nakon Fedove odluke o kamatama, Trump Powella nazvao američkom sramotom. Ključni zakon o stablecoinima u SAD-u, Genius, prošao Senat. Kao što je poznato, rezanje kamata uz početak kvantitativnog popuštanja od strane Feda, dobar dio analitičara smatra jednim od glavnih katalizatora novog rasta kripta. No predsjednik američke centralne banke Jerome Powell se ne da, unatoč svim prijetnjama i uvredama koje sipa Donald Trump. Ovaj ga je puta nazvao američkom sramotom i jednom od najglupljih i najdestruktivnijih osoba u sadašnjoj administraciji. No Powell naravno nije glup. Powell je jednostavno oprezan jer je dobro svjestan tko kroji politiku. Primjerice onu carinsku koju je predsjednik Feda istaknuo kao ključan faktor koji bi mogao donijeti ono od čega monetarne vlasti SAD-a najviše strepe. A to je naravno povratak inflatornih pritisaka. I dok Trump dijeli epitete i proziva Powella da je upornim izbjegavanjem rezanja kamata SAD koštao milijarde dolara, navodeći pritom da je Europska centralna banka stope rezala 10 puta, predsjednik Feda ostaje čvrst u odluci da inflaciju spusti na ciljanih 2%. I doista, podaci pokazuju trend pada inflacije. Tržište rada je u dobrom stanju, no Powell se i dalje drži svog poznatog stava: ajmo pričekati i vidjeti. Dakle, ako nadolazeći podaci o rastu cijena budu pozitivni, do smanjenja će doći. Tržišni akteri i dalje očekuju da bi federalne rezerve mogle ići s 2 rezanja od po minimalnih 0,25%, od kojih bi prvo bilo u 9. mjesecu. No pritom ne treba zaboraviti da se inflatorni efekti Trumpovih carinskih eksperimenata tek očekuju, te da u 7. mjesecu ističe 90-dnevni moratorij na primjenu carina, nakon čega one valjda stupaju na snagu za sve one trgovinske partnere koji nisu postigli dogovor s Washingtonom. Kaže valjda jer nitko, pa najvjerojatnije ni on sam, ne zna koji će Trump potez povući nakon isteka tog roka. Sasvim je jasno da američki predsjednik nasušno treba smanjenje kamata radi jeftinijeg refinanciranja ogromnog duga SAD-a. Duga koje je sada premašio 37 bilijuna dolara. Čisto usporedbe radi, to je 10 puta više od ukupne tržišne kapitalizacije kompletnog kriptosektora.
A tom istom kriptosektoru smanjenje kamata bi pomoglo jer bi donijelo novu likvidnost u sustav i afinitete ulagača pomaknulo prema rizičnijoj imovini, što bi moglo posebice utjecati na izvedbu altova koji ovaj ciklus još uvijek nisu imali onaj svoj eksplozivan moment poznat pod imenom sezona altcoina. Bitcoin pak taj problem nema i pogonjen korporativnim i institucionalnim kapitalom ostaje pozicioniran za napad na nove all-time high-ove, jačajući svoju ulogu makrozaštite spram devalvirajućeg fijata. Goreći kripto se sada već više od 5 tjedana stabilno drži iznad psihološki važne granice od $100.000, prkoseći široj stagnaciji tržišta i geopolitičkim previranjima. I dok su maloprodajni ulagači podijeljeni oko buduće kratkoročne cjenovne razine, pri čemu pola njih očekuje 10% pad, a druga polovica 10% rast, analitičari upozoravaju da bi mali ulagači trebali preispitati prerano uzimanje profita kako ne bi postali izlazna likvidnost za kitove koji se pozicioniraju za sljedeći korak bull runa. Danas vam u sponzorskom dijelu predstavljamo Fimex, vrhunsku globalnu burzu kriptovaluta koja nudi besprijekorno profesionalno okruženje za trgovanje. Osnovana 2019. od strane tima bivših rukovoditelja Morgan Stanleya, pokrenuta je kako bi osigurala učinkovitost institucionalne razine s jakim naglaskom na korisničko iskustvo, pouzdanost i zaštitu imovine. S globalnom bazom korisnika koja već premašuje 5 milijuna ljudi, Fimex nudi spot tržište i tržište izvedenica, podržavajući više od 470 kriptotrgovinskih parova s polugama i do 100x. Velika likvidnost, brza kupnja vašeg kripta karticama i bankovnim prijenosima, vrlo niske transakcijske naknade i potpuna sigurnost tek su neke od brojnih pogodnosti idealnih kako za početnike, tako i za iskusne trgovce. Fimexovo jednostavno, interaktivno i intuitivno sučelje također omogućava copy trading prokušanih trgovaca i automatizirano trgovanje botovima, a svi korisnici mogu se pridružiti tjednim promotivnim kampanjama i zaraditi nagrade trgovanjem te izvršavanjem zabavnih i edukativnih zadataka. Dodatno, i možda najbitnije, samom činjenicom da ste odradili 3 koraka potrebna kako biste uopće počeli trgovati, dakle KYC, depozit sredstava veći od 50 i prvu transakciju višu od 100 USDT-a, Fimex će vas nagraditi sa minimalno 20 pa čak do 4800 USDT-a. Pa zašto ne iskoristiti priliku i uzeti besplatni kripto? Korištenjem sigurnog linka za registraciju koji se nalazi u opisu ovog videa možete do tih svojih minimalno 20 USDT-a, a ujedno pomažete i da Fimex ostane dugoročni partner Kriptoversa. Fimex, sinonim za sigurnost, pouzdanost, učinkovitost i širinu izbora za kriptoentuzijaste svih potreba uz korisničku podršku 24/7, 365 dana u godini. A iz tjedna u tjedan se pojačava korporativna kupnja Bitcoina. Više od 200 kompanija sada prakticira neki oblik BTC trezora. I koliko god to bilo dobro za trenutnu putanju cijene, pitanje je što bi bilo ili što će biti jednom ako ili kada udari bear market, a Bitcoin se cjenovno uruši. Ako te iste kompanije budu morale rasprodavati uz gubitak, dovest će to do daljnje erozije cijene BTC-a, usputnih kaskadnih likvidacija i svojevrsne spirale smrti koja bi na kraju dana mogla koštati jako puno. Puno više no što bi bio slučaj da je rast, uvjetno rečeno organski, da je vlasništvo nad vodećim kriptom disperziranije. Ostaje jedino zanadati se da dubljeg bera neće biti, odnosno da je s ovom adopcijom snažno pala i sama volatilnost Bitcoina. I dok su maloprodajni retail kupci zbunjeni, oni veliki agresivno gomilaju ili najavljuju planove snažne akumulacije Bitcoina. Američki spot BTC ETF-ovi, predvođeni BlackRockovim IBIT-om, zabilježili su 8 uzastopnih dana priljeva, skinuvši s tržišta BTC vrijedan 2,4 milijarde dolara. Naravno, kupovali su ovaj tjedan i oni uobičajeni igrači.
Strategy je u svoj portfelj dodao novih 10.100 bitcoina za nešto više od milijardu dolara i sada drži 592.100 komada. Mlađi brat, japanski Metaplanet, podebljao je svoje posjede za 1112 BTC-ova, čime je dosegao prekretnicu od 10.000 komada u svom trezoru. Japanska kompanija ima cilj u svojem posjedu držati 100.000 BTC-ova sljedeće i 210.000 2027. godine. S rastom broja BTC trezorskih kompanija, kojih je sada više od 200, raste i strah od balona. Naravno, odluka sve većeg broja tvrtki da se pozicioniraju kao praktički isključivo Bitcoin fokusirane i stave svoju prethodnu djelatnost praktički potpuno po strani, proizlazi iz odličnih financijskih rezultata pionira ove strategije akumuliranja vodećeg kripta, dakle već spomenutog strategija Michaela Saylora, pa potom i Metaplaneta. A sada je i Semler Scientific, koji treba reći jest već kupovao Bitcoin, odlučio ići all in na BTC. Tako je ta nominalno medicinsko-tehnološka kompanija objavila plan da kreće u utrku postati drugi najveći korporativni vlasnik vodećeg kripta iza neprikosnovenog strategija. No tu će biti problema s Metaplanetom. Semler Scientific otkrio je agresivan hodogram koji podrazumijeva širenje postojećih zaliha od otprilike 4.450 komada na 10.000 ove godine te na 42.000 do kraja sljedeće. A koncem 2027. plan je posjedovati 105.000 bitcoina. Inače, tvrtka je već ostvarila korist od usvajanja BTC-a kao dijela svojih trezorskih rezervi s kojim je počela 2024. postigavši prinos od kripta od 287% i dobit od 177 milijuna dolara zaključno s ovim mjesecom. A treba spomenuti kako je u ETF arenu ušla i Trumpova Media and Technology Group nakon što je u svrhu akumulacije Bitcoina prikupila 2,3 milijarde dolara. Media and Technology Group tako je podnijela prijavu Američkoj komisiji za vrijednosne papire i burzu, SEC-u, za pokretanje spot ETF-a nazvanog Truth Social Bitcoin and Ethereum ETF. Kada se odobri, taj će fond investitorima nuditi izloženost objema imovinama u okviru jednog proizvoda. I to vjerojatno u omjeru 75:25% u korist BTC-a. Inače, koliko dobro Trumpu ide u kriptu pokazuje novo financijsko izvješće koje kaže da je prihod od digitalne imovine bio druga najveća stavka u poslovanju njegovih kompanija u 2024. Samo je prihod od Trumpovog ugostiteljstva u iznosu od 418 milijuna dolara uspio premašiti njegovu prošlogodišnju zaradu od kriptovaluta tešku 58 milijuna dolara. 2025. će, ne treba sumnjati, biti i puno uspješnija. Jer, nemojmo zaboraviti, uz sada ovaj ETF, američki je predsjednik u međuvremenu pokrenuo svoj meme koji besramno gura, a tu je i obiteljski stablecoin USD1 koji eto iz nekog nepoznatog razloga rapidno dobija na popularnosti i koji će sasvim sigurno donijeti koji milijunčić, ako ne i milijardicu. A upravo je taj stablecoin bio jedan od glavnih kamena spoticanja pri donošenju ključnog američkog zakona koji bi trebao regulirati stablecoine, odnosno Geniusa. Naime, u 4. mjesecu demokratski senatori zaustavili zakon, navodeći kao razlog zabrinutost zbog Trumpovog sukoba interesa. No zakon je ovaj tjedan prošao glasovanje u Senatu i sada ide u zastupnički dom Kongresa. Trump poziva na brzo usvajanje, nazivajući Genius ključnim za američku dominaciju u industriji digitalne imovine. Usporedno, prva je obitelj potiho smanjila svoj većinski udio u DeFi projektu World Liberty Financial, piše Forbes. Trumpovi su sada sa 60 spali na 40% vlasništva. Inače, samo od prodaje upravljačkog tokena Liberty Financiala obitelj je ove godine zaradila $100 milijuna. A zašto je Genius zapravo bitan ovoj administraciji, osim naravno spomenute floskule o dominaciji u industriji digitalne imovine, vrlo je jasno sažeo takozvani AI i kriptocar bijele kuće David Sacks. Radi se zapravo o servisiranju duga te očuvanju utjecaja dolara. Kako je Sacks rekao za Bloomberg, stablecoini će biti katalizator koji bi mogao dramatično povećati potražnju za američkim državnim obveznicama. Kriptocar bijele kuće očekuje da će kapitalizacija stablecoina narasti otprilike s 250 milijardi dolara na bilijune dolara.
a to bi stvorilo veću međunarodnu potražnju za američkim dolarom. Mislim da biste mogli vidjeti kako se druga gospodarstva počinju dolarizirati od dna prema vrhu, jer bi njihovi građani radije koristili američke digitalne dolare nego bilo koju fiat valutu koju koriste sada. A to bi potencijalno stvorilo bilijune dolara nove potražnje za američkim državnim obveznicama, pojašnjava Sachs. Dodaje kako će zakon pružiti okvir koji će dati povjerenje mnogim tradicionalnim financijskim igračima da uđu u taj prostor, te će se blockchain infrastruktura koristiti kao nova vrsta sustava plaćanja temeljenog na dolaru koji je brži i učinkovitiji. To je sustav plaćanja budućnosti, zaključio je Sachs. I doista, Genius bi trebao privući TradFi. Naime, godinama su izdavatelji stablecoina poput Circla poslovali prema fragmentiranim državnim zakonima. Genius sada postavlja jasne savezne smjernice za standarde rezervi, revizije i operativni nadzor. Prema zakonodavcima, cilj je dati legitimnost digitalnim ekvivalentima dolara, a istovremeno osigurati financijske zaštitne mjere. Banke i fintech platforme koje su se prije suzdržavale zbog regulatorne nesigurnosti sada mogu smatrati Circle pouzdanim partnerom u integraciji digitalne imovine. A isti je taj Circle koji stoji iza drugog najvećeg stablecoina USDC-a 5. ovog mjeseca izašao na njujoršku burzu. Početna cijena dionica bila je $31. 15 dana kasnije dionica se trguje iznad $220, dakle 700% više od cijene prilikom inicijalne javne ponude. I to govori puno. Želite prodati ili kupiti USDT uz maksimalnu privatnost i slobodu bez potrebe za korisničkim računom na centraliziranim burzama, bez identifikacije putem KYC procesa? Balkan OTC peer-to-peer platforma omogućuje upravo takvu uslugu, potpuno anonimnu kupovinu i prodaju USDT-a bilo gdje u svijetu. Balkan OTC peer-to-peer pruža brzu i sigurnu zamjenu kripta za fizički novac i obrnuto. Ova globalno dostupna usluga prilagođena je svima koji cijene slobodu i neovisnost u prostoru digitalne ekonomije. Sa Balkan OTC peer-to-peer konverzija USDT-a je uvijek dostupna, gotovina na ruke ili kripto u novčanik, bez čekanja, bez provjera, bez komplikacija. Skenirajte QR kod ili koristite link na Telegram grupu koji se nalazi u opisu ovog videa. Altovi, kao što je to uostalom većinom slučaj, ovaj tjedan uglavnom prate putanju Bitcoina s minimalnim sedmodnevnim pomacima. No dosta je vijesti koje sugeriraju da interes oko altova nije u padu. Dapače, čini se da se altcoini konsolidiraju, grade i razvijaju svoje ekosustave, strpljivo čekajući konačno šansu da se fokus investitora pomakne s BTC-a. A pokazuje to primjerice i podatak da vodeći alt blockchain Ethereum bilježi ogroman rast novih adresa novčanika, konkretno 33% u odnosu na prošlu godinu. Broj novih Ethereum adresa kreiranih svaki tjedan sada je između 800.000 i 1 milijun. To je značajan skok u odnosu na prošlo ljeto, kada je mreža dodavala samo 560 do 670 tisuća novčanika tjedno. Tempo kreiranja novih novčanika naglo se ubrzao od sredine 5. mjeseca i odraz je prometne i rastuće mreže. Jer ne samo da u ekosustav ulaze pojedinci i institucije, već i programeri koji testiraju nove aplikacije. Taj trend podrazumijeva rastuće povjerenje u dugoročnu ulogu Ethereuma u kriptoprostoru. Trenutno se Ether s jednim minusom od 1,3% drži iznad razine od $2.500, koja bi mogla djelovati kao psihološka podrška, a nakon nedavne korekcije s mjesečnog maksimuma od oko $2.880. Ključni otpor ostaje na $2.800, no nekoliko signala sugerira proboj u sljedećim danima ili tjednima. Osim ranije spomenutog, tu je trajna institucionalna potražnja koja se odražava značajnim priljevima u spot Ethereum ETF-ove. Ti su fondovi zabilježili niz priljeva od 19 dana prije nego što je prekinut prošli petak, no instantno su se oporavili s 3 uzastopna dana novih pozitivnih novčanih tokova, uključujući preko $19 milijuna ovu srijedu. U posljednja 2 tjedna pak ovi su investicijski proizvodi zabilježili neto priljeve u ukupnom iznosu od $861,3 milijuna.
Dodatno, raste broj stejkanog Ethera koje je s 35 milijuna zaključanih komada dosegao novi rekord. A taj rast signalizira rastuće povjerenje, ali znači i kontinuirani pad ponude likvidnih sredstava. To naravno onda stvara oskudicu koja može uzrokovati porast cijena ako se potražnja zadrži ili još bolje poveća. XRP je na $2,15 s jednim rastom od 0,4%, no primjetan je prodajni val. Kako ističu iz analitičke kuće Glassnode, XRP se trguje 3 puta više od njegove cijene prije naglog rasta krajem 2024. Investitori koji su ranije akumulirali sada imaju dobit od preko 300%. Stoga su oni početkom ovog mjeseca počeli ostvarivati profit tempom od $68,8 milijuna dnevno, što naravno utječe na cjenovne performanse. No s pozitivne strane treba spomenuti kako je XRP Ledger doživio jedno od najprometnijih razdoblja u svojoj 12-godišnjoj povijesti s ogromnim porastom od 800% dnevnih aktivnih adresa. Prema podacima analitičke platforme Sentiment, broj jedinstvenih novčanika koji komuniciraju s XRP mrežom porastao je na prosječno 295.000 dnevno tijekom proteklog tjedna, što je daleko iznad 90-dnevnog prosjeka od samo 35 do 40.000. Istovremeno, broj novčanika koji drže najmanje milijun XRP-ova, što je ekvivalent od oko $2,15 milijuna po trenutnim cijenama, dosegao je brojku od 2708, što je najviša ikad zabilježena razina. Ova prekretnica sugerira da se veliki investitori pripremaju za potencijalni rast. Dodatno, kanadski upravitelj imovinom Purpose Investments, koji upravlja s više od $24 milijarde, lansirao je u Kanadi prvi spot XRP ETF, što bi mogao biti dodatni poticaj američkom SEC-u na odobrenje sličnih proizvoda. Analitičari Bloomberga daju 85% šanse, a podaci decentralizirane kladionice Polymarketa pokazuju 88% vjerojatnost odobrenja. BNB se drži na $646 s tjednim padom od 0,9%, dok je Sol na $145. Kad smo kod Solane, treba spomenuti da analitičari globalne tvrtke za financijske usluge Cantor Fitzgeralda predviđaju da bi Sol mogao uskoro postati preferirana kriptoimovina korporativnog trezora i početi nadmašivati Bitcoin i Ether. Analitičari objašnjavaju da tvrtke koje posjeduju Sol mogu stejkati svoje coine kako bi zaradile kapital bez pribjegavanja razvodnjavanju dionica. Zaključno za Solanu, analitičari očekuju da će upravo ona biti ta koja će prva dobiti odobrenje za svoj ETF. Tronov TRX je rastao 0,5% i trguje se po 27 centi, a top 10 ljestvicu zatvara Doge s cijenom od 60 centi i minusom od 4,2%. Što se pak najvećih dobitnika u top 100 tiče, najbolju izvedbu ovaj je tjedan imao White Bitcoin s rastom višim od 40%. Slijede Kaija, Sei, zanimljivo Bitcoin Cash te Uniswap. Gubitnike predvode Farcoin, Arbitrum, Kaspa, SPX i Hyperliquid. No ne treba zaboraviti da je Hyperliquid u ponedjeljak bio skočio na svoj trenutni all-time high od $45. I bilo bi to sve za danas. S pregledom najvećih altcoina stigli smo do kraja još jednog tjednog pregleda Kriptoversa. Hvala vam na pozornosti, vidimo se sljedeći petak na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada, lijep pozdrav od ekipe Kriptoversa.